takve vrste kao Stanley Kubrickov film Eyes Wide Shut. I još neki filmovi koji sam radio koji nisu ni došli ovamo. Naprimjer Fugitive Pieces, jedan božanstven film koji sam glavnu ulogu. Kako se zove, Love Life. Dobro, to je njemački film, ali se pod američkom kapom. Ali, kako da kažem, da u svemu tome ima svega. A opet, radeći, na primjer, taj film Kubrickov, Eyes Wide Shut, on je ličio kao naš film u smislu proizvodnje. Imao je manje ljudi na setu nego naš prosječni film, sve ovo što sam radio sa Žikom Pavlovićem ili sa Mimicom ili sa Galićem, malo ljudi kao naš umjetnički film, jer on jednostavno nije dopuštao taj veliki glamur, jer je bio takav čovjek. I dakle, opet je i hollywoodski film, i hrvatski film isti, jer je sveden takve vrste film, jer je sveden na nemoć režisera i glumca i scenografa i svih onih koji žele napraviti film, potpuno autorski isto tako. Pa to nas vodi do one neke